To se kada klanja, to se na koliko može. Još jedan samo ovako, ja vas više. To, zastava se digla. Ima jedan broj svima nama rod, koji nikud ne putuje. Ima jedan broj svima njemu rod, što za uvijek tu ostaje. Niste? Iva, brani! Ja ću vas zamoliti sada polako da se pripremimo za odavanje počasti s himnom. Molim izaslanstva ovdje da se nama pridruže, trkačice i trkače da se poslože tu pa da krenemo sa protokolom. Koji ste stoji odradio? Nazdravlje. Mora biti ruke podloga.
da minutom šutnje odamo počast za sve preminule hrvatske branitelje i za prvog predsjednika doktora Franju Tuđmana. Neka im je vječna slava i hvala. Poštovani, prije svega sudionici ovog 9. ultramaratona, trkačice i trkači, hvala vam svima koji ste pretrčali 305 km od petak navečer 37 sati i što 9. godinu za redom sudjelujete u spajanju Velikog i Malog Vukovara. Dobrodošli u Sunju, Mali Vukovar, te vas pozdravljam ispred domaćina današnje vaš rekao ovdje, ispred udruge dragovoljaca Domovinskog rata općine Sunja, ispred svojih članica i članova. A prije svega pozdravljam i pristigle nam delegacije i koji su danas ispred do ustanova ovdje i ministarstava i općine. Pozdravimo načelnicu općine Sunja i s njenom delegacijom koji su pokrovitelji današnjeg događaja ovdje u Sunji, načelnicu Ivanku Crnko. Ispred Ministarstva hrvatskih branitelja molim vas da pozdravimo generala Ivana Pokasa. Iz izaslanstva ministra obrane gospodina Anušića tu je s nama Damir Vidaković. Ispred županije ovlašten sam ja, evo da vas pozdravim ispred župana Ivana Celjaka i županije Sisačko-moslavačke. Pozdravimo i izaslanstvo grada Našice koji su tu s nama, delegacija Savjeta za branitelje koju predvodi Nikola Margarin. Ispred grada Vukovara. Ispred izaslanstva Ministarstva unutarnjih poslova i ministra Sisačko-moslavačke županije, tu je načelnik naše policijske postaje Sunja, Ivan Barić. Pozdravljam i sve udruge koje su sudjelovale u ovom 9. ultramaratonu. Pozdravljam udruge sve iz pred općine Sunja koje su se danas ovdje okupile, koje su s nama i sad ću evo dati riječ predsjedniku Nekse tima Tomislavu Galu da vas sa par riječi pozdravim. Lijep pozdrav svima. Prošle godine nisam bio dobro, ove godine sam puno bolje. Zahvaljujem se na lijepom i na toplom dočeku u Sunji. Kao što znate, ovo je 9. godina. Nekse tim nije sam u ovom projektu, pa evo ja ću biti dovoljno pristojan da predstavim vam ko je to sve istrčao ovih 307 km. Osim znači maratonaca iz različitih udruga, klubova i udruga iz Republike Hrvatske, s nama su kadeti policijske škole Josip Jović iz Zagreba, s nama su pripadnici MORH-a i ono što je vrlo bitno i što moram naglasiti, ovdje je zastupljena i elitna jedinica zapovjedništva specijalnih snaga MORH-a, koja je za vašu informaciju istrčala cijelu utrku. Znači oni su 37 sati cijelo vrijeme imali svog pripadnika na cesti, pa ja mislim da se oni zaslužuju. Svi zajedno.
što reći? Majica koja je dizajnirana, mislim da govori sama za sebe. Mi 9 godina s ovim mostom spajamo Veliki i Mali Vukovar, odnosno Vukovar i Sunju. Pretrčavamo ga na našem putu koji nije lagan, iznimno je težak, uvijek nas nešto iznenadi. Međutim, evo ovih 9 godina dovoljno smo skupili iskustva da smo uvijek u isto vrijeme na istom metu toplo pozdravljeni od svih vas ovdje. Ja sam siguran da vi znate da je najveća nagrada ovih ljudi ovdje žrtva koje su podnijeli za hrvatske branitelje, odnosno hrvatski branitelji, i da im zaista nije bilo teško pretrčati niti jedan jedini kilometar, i te bolove koje su trpali i u nogama i listovima su beznačajni za ono što su hrvatski branitelji ne samo u Vukovaru i Sunji ostavili, nego u cijeloj Hrvatskoj, a to su njihovi životi. Ono što nam slijedi i što ću danas, evo, javno ću to reći, pokušati dogovoriti i reći ću vam kakvu ideju imam, koju zapravo to nije moja ideja, to je ideja jednog vašeg mještanina, našeg Marka Srneca. Ideja je da za 10 godina, ovaj najveći ultramaraton u Republici Hrvatskoj, nema veći, pokušamo sa Ministarstvom hrvatskih branitelja snimiti jedan dokumentarni film koji bi se znači odvijao na ovoj trasi ovdje, od Vukovara do Sunje, gdje bi se koristio isključivo u edukativne svrhe i gdje bi se puštao u osnovnim školama da potaknemo djecu i mladež, da potaknemo na razmišljanje svemu onome što se događalo 90. godina na svim ovim područjima, jer svi ste vi svjedoci šta se sada ovdje događa, kako se povijest pokušava okrenuti, kako odjedanput od hrvatskih branitelja postajemo hrvatski okupatori, ali zato smo mi ovdje. Zato smo mi ovdje da trčimo sa našim obilježjima, mi se ne strdimo naših hrvatskih grbova, uvijek ćemo ih nositi sa ponosom, i dok sam ja predsjednik Nexe tima, očekujte me da ću ja biti sa svojim timom u Sunji. Hvala vam svima. Hvala Tomo i nadamo se da ćemo odraditi i jubilarnu 10. utrku sa tim svim zamislima koje smo predvidjeli. Evo, sad će nam se obratiti za par riječi izaslanik ministra branitelja Tome Medveda, gospodin Kokar. Poštovani članovi obitelji, poginulih, nestalih, umrlih i branitelja, civila, stradalnika Domovinskog rata. Svima ovdje, nadam se da vas ima, da me bolje da takvih ljudi nema, da niko ne žali za poginulima. Uvažena načelnica općine, gospodine Piković, jedan od organizatora. Naravno, poštovani dragi hrvatski branitelji, dragovoljci, veterani i naravno svi ostali. Čast je danas biti ovdje, pozdraviti vas sve u ime gospodine vlade ministra hrvatskih branitelja gospodina Tome Medveda, ali poseban pozdrav, posebna zahvala, možemo reći u ime nas koji stojimo ovdje, sudionicima ovoga ultramaratona, memorijalno, već tradicionalno, i da kako organizatorima toga maratona. To treba gledati kao veliki čin domoljublja, primjereno na ovom vremenu u kojem danas živimo. Domoljublja kako su branitelji pozivali kad su išli u rat, braniti Hrvatsku i kasnije osloboditi Hrvatsku. Dakle, to je djelo veliko koje treba čuvati i koje treba i dalje njegovati. Što je bilo i kako je bilo, malo od nas je, sve manje nas, branitelja koji se sjećamo toga. Zato na ovaj način imamo prigodu da pokažemo ili da podsjetimo one koji su zaboravili što je bilo, a da naučimo one koji možda još i ne znaju što je bilo. To zlo koje je zadesilo nas, a posebno ovaj kraj ovdje, ne smije se zaboraviti, treba ga spominjati i čuvati uspomenu na njega.
ne mogu ne spomenuti Sunju, odnosno građane i branitelje Sunje, ne mogu ne spomenuti taj mali Vukovar iz pjesme, stiha, lijepe ove pjesme od Svena Vlaste. To što je on pretrpio, to je zaista puno. Pada mi na pamet, kad sam čitao sada, pripremajući za ovo, koliko ste vi ovdje granata odnijeli pojedine dane, da su naše generale, pa i cijelu vojsku, htjeli u Hagu optužiti za prekomjerno granatiranje Knina, a mogu vam reći da prema svim podacima koje imamo, prema onome što znamo, tamo je daleko manje granata palo u jednom danu i pale su na vojne ciljeve, tamo nije bilo civila, a ovdje je to bilo puno više. Dakle, to je bilo zlo kako je trebalo uništiti. Na koncu smo operacije Oluja uništili to zlo, zahvaljujući braniteljima, zato se trebamo sjećati njihove žrtve, zahvaljujući građanima i naravno zahvaljujući vojsku našeg predsjednika Hrvatske, dr. Franje Tuđmana, ne samo podcijenjenog i vizionarstva. Što još reći? Nas je sve manje, ali ovakve događaje koji će buditi sjećanja i uspomene na ono što je bilo, posebno na one poginule, treba biti što više. To trebaju preuzimati upravo sve institucije, ne samo institucije, nego ovako kao što to vi radite, kao što to Nexen tim radi i oni koji s njim surađuju, i gradovi, i Našice, i Sunja, općina, i drugi gradovi kroz koje ste prolazili. Dakle, to treba čuvati, njegovati i svaka čast vama koji to organizirate, a posebno čestitke vama koji ste izdržali taj maraton. Čuvajmo ga i dalje i ostanimo i dalje u ovim mjerima. Hvala. Hvala generalu. Evo, sad će nam se obratiti i načelnica općine Sunja, domaćin današnjeg dočeka ultramaratona. Poštovani maratonci, dragi gosti, branitelji, uzvanici i prijatelji, u ime općine i svoje osobno ime srdačno vas pozdravljam na dočeku sudionika 9. memorijalnog maratona od Velikog do Malog Vukovara. Danas ne dočekujemo samo trkače koji su prošli kilometre puta, nego ljude velikog srca koji svojim koracima nose poruku zajedništva, domoljublja i trajnog sjećanja na žrtvu Vukovara i svih hrvatskih branitelja. Ovaj maraton već 9. godinu povezuje mjesta, ljude i generacije. Povezuje veliki i mali Vukovar, ali još važnije, povezuje prošlost koju ne smijemo zaboraviti i budućnost koju zajedno gradimo. Svaki vaš korak bio je izraz poštovanja prema onima koji su dali najviše za slobodu naše Hrvatske. Posebnu zahvalnost upućujemo organizatorima, volonterima, svim službama i ljudima dobre volje koji su sudjelovali u pripremi ovog događaja. Hvala vam što njegujete kulturu sjećanja i što mladim generacijama prenosite vrijednosti zajedništva, hrabrosti i ljubavi prema domovini. Dragi maratonci, vi ste danas primjer snage, ustrajnosti i ponosa. Pokazali ste da se ljubav prema domovini izražava ne samo riječima, nego i djelima, trudom i zajedništvom. Neka ovaj memorijalni maraton i dalje bude simbol prijateljstva, poštovanja i trajnog sjećanja na herojski Vukovar. Na nama je da čuvamo istinu, poštujemo žrtvu i gradimo društvo mira, razumijevanja i zajedništva. Ali ne samo na herojski Vukovar i na našu herojsku Sunju, kako je rekao gospodin. Hvala vam svima na dolasku i sudjelovanju. Hvala. Hvala načelnici na toplim riječima i sad ću vas zamoliti izaslanstva koja imaju lampione
da upalimo svijeće tamo kod ove ploče naše, pa ćemo nakon toga, maratonci će ići na tuširanje, a mi ćemo otići u delegacije u crkvu na posvjetu svjetla i iz crkve ćemo otići onda na groblje, upaliti isto tamo kod spomen križa, lampione i nalazimo se onda svi u domu Sven Lasta u Sunji gdje ćemo nastaviti daljnji protokol i druženje. Evo sad zamolit ću izaslanstva koja imaju, hoćemo ići zajedno svi, ićemo evo svi zajedno u koloni, ima mjesta sa lampionima i položiti onda upaliti lampione i odati počast svim žrtvama Domovinskog rata Republike Hrvatske. Evo sad ćemo izmoliti Oče naš, Zdravo Marija i slava Oca za sve poginule hrvatske branitelje. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni darujem Gospodine, svjetlo svječna neka im svijetli, počivali u miru. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ona mi su služali, je rekao da mi